Mnogi od nas vode timove ljudi, no kako je to voditi timove i robota i ljudi? Ispričat će nam to mladi lider Matija Kopić, koji upravlja cjelokupnim poslovanjem tvrtke Gideon Brothers. Naime, Matija je 2012. osnovao svoj prvi startup, a Google ga je 2015. godine uvrstio u top 100 inovatora srednje i istočne Europe, koji mijenjaju svijet i poboljšavaju život ljudi idejama koje skaliraju u digitalnom svijetu. Gideon Brothers odnedavno se mogu pohvaliti jednom od najvećih investicija u AI tehnologiju u Europi. Dame i gospodo, Matija Kopić. Ništa ekipa, dobro jutro. Prije svega svima. Ovoga jutra mi je pripala ta čast da kažem nekoliko uvodnih misli na početku ovog nevjerojatnog skupa. Mislim da nam svima fali druženja u živo, je li tako? Napokon da se kao ljudi podružimo, pričamo jedni s drugima licem u lice i iskoristite tu priliku ovoga danas. Pripala mi je čas pričati o jednoj ovako naizgled dosta kompleksnoj temi. Dakle, u 10 minuta bi trebao pričati o inovacijama, o robotima, o ljudima, o svačem nečemu. Tako da sam ja, a nadam se da se organizatori neće ljutiti, odlučio stvari malo pojednostaviti. Ognjen, rekao sam ti, ne znaš šta radiš, nisi me trebao zvati, ali evo šta je tu je. Pričat ću o ljudima, jer to je tema svih tema. Okay? Pričat ću ljudima prije nego što ću pričat nešto malo o robotima, jer mislim da o ljudima... Jel ovo radi? Samo malo. Jer mislim da ljudi, kad radite tehnologije, kad gradite robote, bilo kakve tehnološke kompanije, generalno bilo kakav poduzetnički poduhvat, mislim da treba pričati o ljudima koji te stvari rade, a ne o samoj tehnologiji, ne o samom proizvodu, ne isključivo o samoj viziji koja vas pogoni. Sve kreće od ljudi i zato se želim posvetiti nekim skupinama ljudi koje mene inspiriraju, za koje mislim da trebate znati. Pa se nadam da će i vas potaknuti na razmišljanje. Samo malo da vidimo, jel radi ovo? Aha, prema projektoru koji je tamo. Super. Ok, to je to. Znači, pričat ćemo o ljudima. To je poanta cijele priče. Prva skupina ljudi o kojoj ćemo pričati su vam, pazite ovo, ljudi koji iz Hrvatske stvaraju, grade, razvijaju robote za cijeli svijet. To vam je skupina kojoj ja pripadam i stvarno mislim da je to jedna dosta... malo pomaknuta, dosta luda skupina ljudi. Generalno, ljudi koji se ovdje iz Hrvatske usude graditi kompleksne, skupe, fizičke proizvode, rekao bih, u spektru različitih tehnologija kojima se mi ovdje u Hrvatskoj bavimo, stvarno moraju biti ludi da rade to iz Hrvatske, jer statistički šansa naša da uspijemo napraviti najbolje robote na svijetu ovdje iz Hrvatske je 5 do 10 puta manja nego... šanci, uspoređujući ju sa šansom koju imaju ljudi iz nekih razvijenih robotičkih ekosustava diljem svijeta. Dakle, naši konkurenti su vam 5 ili 10 puta bolje funded, znači financirani. Ti ljudi imaju pristup nevjerojatno širem spektru talenata, ljudi koji imaju znanje i iskustvo da rade ovakve stvari. Ljudi vani imaju iskustvo proizvodnje kompleksnih strojeva, kompleksnih fizičkih proizvoda, mi u Hrvatskoj nemamo takvo iskustvo. I sve to skupa, stvarno, kad gledam ovako, prije 5 godina kad smo krenuli u ovu avanturu, jednostavno nisam bio svjestan tih ograničenja i ne znam da li bi se ponovo upuštao. Mislim, vjerojatno bi, jer sam lud. Ali samo hoću reći da postoje ljudi, ne samo u našoj firmi, nego i ljudi na top hrvatskim fakultetima, znanstvenici koji su svjetski robotičari, koji stvarno ovdje u Hrvatskoj siju sjeme nekakvih budućih velikih poduzetničkih priča u području robotike, za što se možda ovdje ne zna, pa evo želim vam to dati do znanja danas. Druga skupina ljudi koji su možda još malo luđi od ovih prvih su investitori koji su spremni dati lovu ovim prvima, dakle ljudima koji se usude razvijati kompleksne robote iz Hrvatske. Ne znam šta bih rekao ovim ljudima, osim da su totalno ludi. Dakle, mislim da je za naše poduzetničko okruženje razvijeno tržište kapitala, a posebno razvijeno tržište privatnog i rizičnog kapitala od presudne važnosti. Zašto? Zato što se mala poduzetnička sjemena
posebno ovako kompleksnih, skupih ideja kojim se mi bavimo u našoj firmi, ne mogu razvijati bez vanjskog kapitala. Dakle, mi kad smo po prvi puta pričali nekim domaćim, a pogotovo stranim investitorima o ambicioznim, kompliciranim robotima koje planiramo ovdje raditi, ljudi su nas blijedo gledali. Svi znaju Hrvatsku po lijepim plažama i dobrom godišnjem odmoru, ali niko ju nije poznavao zbog visoko kompleksnih fizičkih industrijskih strojeva. Takva stvar gotovo ne postoji. I stvarno smo se trudili godinama i tu bih stvarno htio zahvaliti našim kolegama, prijateljima iz Rimca, Infobipa, koji su krčili taj put za sve nas koji dolazimo poslije njih. Trudili smo se godinama svjetskim investitorima ukazati da ovdje u Hrvatskoj postoji talenti, volja, energija, da se ovakve stvari ovdje iz Hrvatske rade za cijeli svijet. Evo, to je druga skupina ljudi za koju mislim da morate znati. Oni nisu brojni, ali mislim da su to stvarno, da su to neophodni ljudi da bi se ovakva jedna, ovakav jedan ekosustav razvijao u Hrvatskoj. I na kraju izdvojit ću ljude koji, zbog kojih mi postojimo kao kompanija i zbog kojih mi poduzetnici u konačnici si možemo priuštiti biti danas ovdje, to su naši kupci. To su ljudi koji su nama konkretno vjerovali, pazite, vjerovali nekim tamo tipovima koji tvrde da mogu razvijati nekakve robote, vjerovali su nam svojim novcima, kupili su, čak i unaprijed su nam plaćali neke stvari da bi jednostavno nas podržali u toj ambicioznoj viziji. Oni su rijetki, isključivo su rijetki. I danas želim napomenuti, navesti jedan primjer takvog čovjeka. Ovdje je na ovom slajdu iz 2018. godine navedena ekipa iz naše domaće velike uspješne firme Tokić grupe. Lijevo je gospodin Stojan Tokić koji nas je nažalost prošle godine napustio, preminuo je uslijed komplikacija uzrokovanih COVID-om. Međutim, taj tip i njegova ekipa, njegov direktor Ivan Gađe su nam vjerovali kad nam nitko gotovo nije vjerovao. Oni su se kladili na nas kad nam gotovo nitko stvarno, dakle nismo imali proizvod, imali smo ideju, imali smo prototip s kojima smo se igrali u njihovim skladištima. I želim vam reći da nikada nemojte zaboraviti takve ljude. Takve ljude koji su prvi se izložili, koji su vam prvi pružili ruku, koji su prvi vjerovali u nebulozne ideje koje ste im prezentirali. Mislim da su ti ljudi ono, nevjerojatni i zato danas ovdje važni našega spomena. E sad, poantu ste shvatili. Poanta je u ljudima. Ok, pitanje je kako da budemo bolji ljudi, kako da se više fokusiramo na ljude, kako da budemo manje robotizirani u jednom društvu koje je totalno tehnicirano, totalno je premreženo tehnologijom. Danas, sad ću vam pokazati 2-3 slajda koja mi često u našoj firmi vrtimo, a koja je u stvari na jedan vrlo konkretan, precizan način oslikavaju naše vrijednosti. Stvari koje mene osobno pogone i koje nastojimo njegovati u svojoj firmi. Dakle, za nas osobno sve kreće od zahvalnosti. Doista ja sam zahvalan što mogu biti danas ovdje. Zahvalan sam svaki dan kad uđem u firmu i kad vidim ono stotinu svjetskih ono, mozgova u području robotike koji su ostali ovdje u Hrvatskoj. 80% njih ne bi bilo u Hrvatskoj da se ne bavimo takvim stvarima u našoj firmi. Zahvalan sam zbog tih karaktera koji me okružuju, koji me izazivaju da budem bolji svakoga dana. Zahvalan sam što se možemo zabavljati jer stvari koje radimo stvarno su zabavne. One nisu dosadne, nisu suhoparne. One su teške, nekada vrlo bolne, nekada vrlo izazovne, psihički, fizički čak. Međutim, one su zabavne i zato sam krajnje zahvalan. Sve kreće za nas, barem od zahvalnosti. Htio sam to danas s vama podijeliti. Zahvalnost vodi do mentaliteta poslužitelja. Neću reći sluge, jer riječ sluga u Hrvatskoj ima ovako nekakve loše konotacije. Meni se sviđa riječ sluga, ali koristit ću poslužitelj. Poanta je u tome da mi kao poduzetnici, barem ja osobno, nastojim biti jednostavno prisutan za drugog čovjeka. Nastojim biti prisutan za svoje suradnike. Nastojim osigurati, ono, nesebično dati svoje vrijeme ljudima koji trebaju to vrijeme. Nastojim se ne zatvarati neprestano u svoje poslovne planove, u svoje financijske projekcije, u svoje sastanke, u svoje letove avionom u Ameriku, nego nastojim biti tu za čovjeka danas, sada, jer to je trenutak kad me čovjek treba. Ok, to je mentalitet
poslužitelja. Mogu ići u detalje, ali mislim da ste shvatili poantu, nećemo duljiti. I u konačnici, zašto sam se počeo baviti robotikom ja osobno i zašto radimo i dalje neke stvari koje radimo, to je zato što smo znatiželjni. A znatiželja nije jednostavna. Dakle, za znatiželju trebate, osloboditi u sebi i trebate ju njegovati, odnosno osloboditi u svojoj organizaciji. Znatiželja nekada može biti skupa, jer vas tjera u eksperimente koji su promašeni, koji su skupi, koji vode u neuspješne, dakle, rezultate. Dakle, možete zaključiti stvarno da su neki eksperimenti rezultat vaših znatiželja, ali da stvarno su promašena priča. Međutim, mislim da je nevjerojatno važna, jer će vas znatiželja odvesti u otkriće dotad neistraženih, dotad neotkrivenih problema koje stvarno možete svojim znanjem, iskustvom, nekakvim tehnološkim pretpostavkama početi rješavati za ljude koji su najvažniji za vašu organizaciju, a to su vaši kupci. Ok, njegujemo znatiželju, to je poanta cijele priče, mogu bi do sutra pričati, ali nećemo, skratit ćemo. Ok, ajmo sad malo pričati o robotima, napokon. Vrlo kratko, da znate. U sektoru industrijske mobilne robotike u kojemu mi jesmo, dakle radi se o robotima koji vrlo jednostavno laičkim jezikom transportiraju nešto od točke A do točke B u kompleksnim, velikim ljudskim industrijskim okruženjima. Dakle, to su vam velika skladišta od 100, 200 tisuća kvadrata, hrpetina ljudi, viličara se tamo kreću i ti roboti trebaju nešto pametno prevesti od točke A do točke B. Simplificiram stvari. Od nekoliko tisuća takvih robota koje danas proizvodimo i dostavljamo kupcima diljem svijeta, ne mi u firmi, nego globalno cijela industrija, predviđa se da će oko 15 miliona takvih vozila preplaviti naš industrijski svijet u roku 10 godina od danas. To je prilika za nas, to je prilika za nas u Hrvatskoj da razvijamo ne samo jednu firmu ili dvije firme, nego cijelu industriju koja će odgovoriti na ovakav izazov. Ok, sljedeća stvar, vrlo važna, ti roboti već sada, a usudio bi se reći da smo tu doista među predvodnicima u svijetu, imaju sposobnost percipirati i razumjeti svoju okolinu vrlo slično našem ljudskom razumijevanju prostora i okoline u kojoj se krećemo. Dakle, trodimenzionalno, semantički, vrlo precizno i duboko. Neki ljudi kažu da će nam ti roboti oduzeti poslove. Okay? Dakle, krećemo sad u nekakve apokaliptične scenarije, pa čak se neki analitičari bore sa mišlju da će pametni strojevi doista preuzeti čovječanstvo. Ja ne bi bio tako apokaliptičan. Mogli bismo raspakirati ove hipoteze i o njima do sutra pričati, ali nemamo vremena. Ono što mislim da je puno važnije od ovih apokaliptičnih predviđanja jest vratiti se na čovjeka koji stvara ovakve tehnologije. Dakle, kao što mi ljudi smo učitelji jedni drugima. Kao što su mene moji učitelji nečemu učili, današnja generacija ljudi koji razvijaju robotske sustave ili generalno tehnologiju općenito ima zadaću biti učitelj takvim tehnologijama. Mi se u Gideonu konkretno bavimo takvim stvarima. Mi podučavamo naše robote kako da se ponašaju i kako da se sigurno ponašaju u okruženju ljudi sa kojima moraju surađivati blisko svakoga dana. Time se bavimo. Mi smo edukatori, ne kao Mislav i Algebra, ali smo definitivno edukatori ovakvih tehnologija. I u konačnici samo ću zaključiti ovaj kratko izlaganje vraćanjem na još zadnju, četvrtu skupinu ljudi koju ću danas spomenuti, a to su učitelji koji mene inspiriraju najviše, od kojih sam ja najviše naučio. To su moji klinci. Ovo je znači slika koju sam sinoć uslikao dok sam dovršavao zadnje elemente ove prezentacije. Možete zamisliti kako je radi prezentacije sa trogodišnjom curicom i jednomjesečnim dječakom. Vrlo izazovno. Međutim, moji klinci me doista uče najviše, u ovom vremenu najviše učim od njih. Klinci vas nauče da ne smijete stvari uzimati zdravo za gotovo. Okay? Da ne smijete jedni druge uzimati zdravo za gotovo. Klinci su me naučili da se ne trebam sam sebe uzimati tako ozbiljno i smatrati da sam nešto previše važan i da su moje ambicije i moji poslovni planovi i moji ciljevi osobni da su važniji od njih. Ok, nemojte se shvaćati previše ozbiljno. Klinci su me naučili da treba živjeti sad u ovom trenutku
Jer kod njih vam je uvijek sve sada i odmah, jel tako? Sad se veselimo, sad idemo u park, sad idemo u vrtić, sad se događa akcija. I stvarno, neprestano ovoga me podsjećaju na tu istinu. I u konačnici klinci su me naučili da je važno i sasvim okej, nama velikim poduzetnicima, liderima i svim stvarima kojima se ova konferencija bavi, da je sasvim okej pokazivati emocije. Da je okej nekad biti tužan, da je okej nekad biti radostan, da nije loše pokazivati emocije, da nije loše reći kolegi, suradniku, ženi, kome god, hej, pusti me na miru, lucam, ostavi me, idem u šumu i spalit ću. Okej, to je sasvim legitimno. Klinci su me naučili da se jednostavno ne isplati tjerati preko svojih granica. I to je zadnja poruka koju želim poslati danas. Mislim da se o njoj ništa ne priča u našem hrvatskom poduzetničkom ekosustavu. Dakle, sasvim okej je, ljudi, da vi kao poduzetnici, veliki poslodavci, ozbiljni, uvaženi članovi društva, sasvim okej je da u 4 sata popodne ili u 5 zatvorite svoje laptope, odete doma, budete na raspolaganju svoje djeci, svojim supružnicima, svojim prijateljima ako nemate obitelji, da se družite s ljudima, da budete fokusirani na ljude, a ne zatvoreni u svoje planove i u svoje ambicije i u svoje pokušaje da te ambicije i ostvarite. Vjerujte mi, uz kvalitetan fokus na ljude, sve ostalo će doći prirodno. Odnosno, sve ostalo dolazi prirodno kad ste u glavi zdravi i čisti, a to vam omogućuju duboki, ono meaningful, značajni odnosi sa ljudima. Time ću zaključiti. Znači, poanta je, ili poruka je, brinite se za svoje ljude, za sve svoje ljude, za sve ljude koji vas okružuju i oni će se brinuti za vas. Evo, hvala.